Ok, možemo otvoriti naše Biblije, kao što vidite. Danas ćemo proučavati Evanđelje po Marku, 6. poglavlje, od 35. do 44. stiha. Možemo čitati naš tekst, 35. stih i dalje, gdje čitamo. Kad je bilo već kasno, pristupiše k njemu njegovi učenici i rekoše: ovo je mjesto pusto i vrijeme je već podmaklo. Pusti zato da ljudi odu. Neka idu u okolne zaselke i sela da kupe sebi što za jelo. On im odvrati: vi im dajete jela. Odvratiše mu: trebamo li poći i kupiti kruha za 20 denara te im dati da blaguju? On ih upita: koliko imate kruhova? Idete i vidite. Oni vidiše i rekoše: pet i dvije ribe. Tada im zapovjedi da i posjednu sve u skupine po zelenoj travi. Posjedaše u skupine po 100 i po 50. I uze Isus oni pet kruhove i dvije ribe, pogleda na nebu i izreče blagoslov. Tada razlomi kruhove i daveše i učenicima da stavljaju pred njih, i dvije ribe dada da se razdijele svima. Svi su jeli i nasitali se, a nakupili su još 12 košarica puni komada i također i nešto od riba. I bilo je 5000 muškaraca što su bili jeli od onih kruhova. Ovo je Božja nadahnuta savršena riječ. Svi su rekli amen. Ok. Well, kao što vidite, danas ćemo vidjeti kako je Isus hranio tisuće. Koliko? Well, 44. stih mi čitamo: a bilo je 5000 muškaraca što su bili jeli od onih kruhova. Ali Matej nam kaže 5000 muškaraca i žene i djeca s njima. So, sve ukupno više od 20,000 ljudi. Isus hrani tisuće. Ok. Prošli put smo vidjeli kako Isusovi apostoli su se vratili od njihovo kratko misionarsko putovanje. I vidjeli smo kako se Isus sažalio nad njima. Nad 12 storica gdje Isus njima je dao odmor. Bili su iscrpljeni. I Isus njima je dao odmor. Ali isto tako smo vidjeli kako je to veliko mnoštvo pratilo Isusa i Isusove apostoli. I kad Isus i svoji apostoli su stigli na istočni dio Galilejskog mora, veliko mnoštvo već je bilo tamo. Kako je Isus reagirao? Isto tako. Isus se sažalio nad njima. Ne samo nad 12 storicima, čak nad njima, to mnoštvo. Isus je počeo propovjedati istinu i Isus je izliječio te bolesnike koji su bili tamo. So, odmor za 12 storice. Ozdravljenje za to mnoštvo. I danas ćemo vidjeti kako je Isus hranio tisuće, to mnoštvo.
bili su sa Isusom i sa Isusom učenicima cijeli dan. Ljudi su bili gladni, čak 12 stolici naravno su bili gladni. I danas ćemo vidjeti kako Isus je hranio tisuće. I mi ćemo vidjeti od 35. do 38. stiha velik problem u očima 12 stolice. I mi ćemo vidjeti njihovu paniku. Dragi Isuse, kako će ovi ljudi jesti? I onda ćemo vidjeti od 39. do 44. stiha Isusova pomoć i proviđanje. Kako je Isus priskrbio za svaku osobu tamo. I mi ćemo vidjeti, ma to ima smisla, zbog toga što Isus, savršen Bog čovjek, druga osoba Svetoga Trojstva koja je došla tu na zemlji prije 30 godina, je Jahve Jira. Jahve Jira. Bog koji vidi, Bog koji proviđa. Jahve Jira. Ili na engleskom, Jehovah Jireh. Ok. All right. Naš kontekst, opet, Isusovi učenici su se vratili, bili su na putovanje, misionarsko putovanje, i oni su se vratili, bili su iscrpljeni i tražili su odmor od Isusa. I možemo čitati 30. stih i dalje, mi čitamo, apostoli se opet nađu se kod Isusa i izvještice ga o svemu što su činili i naučavali. Tada im Isus reče, dođite sa mnom sami na samotno mjesto i odpočinite malo. Bilo je naime mnogo oni koji su neprestano dolazili i odlazili. 12 stolice nisu imali kad ni jesti. Tada odoše u lađici na samotno mjesto da budu sami sa Isusom. To mjesto, istočni dio Galilejskog mora, Besajeda Julius. Malo selo. Ali to mnoštvo, mi čitamo 33. stih, ali su ih mnogi vidjeli gdje odlaze i pogodili su njihovu namjeru. Tada pohrliše pješčice tamo iz sviju gradova i još i prestigoše. Kad izađe na kopno, vidje veliko mnoštvo naroda i sažali se nad njima, jer su bili kao ovce bez pastira, zbog toga što farizeji, pismo znanci, koji su trebali propovjediti Božju istinu, koji su trebali ih voditi prema Bogu, prema Kristu, nisu, bili su vukovi. I kad Isus je vidio to mnoštvo, Isus se sažalio nad njima. Opet, zašto? Zbog toga što su bili kao ovce bez pastira i poče ih dugo učiti. Matej nam kaže, isto tako Isus je iscijelio bolesnike. Ozdravljenje za njih u duhovnoj i u fizičkoj realnosti. Plus odmor za apostole. Onda što se dogodilo? Bili su zajedno cijeli dan, naravno ljudi su bili gladni, apostoli su bili gladni. Što se dogodilo? Naš tekst za danas, 35. stih, mi čitamo.
Kad je bilo već kasno, podcrtajte kasno, pristupiše k njemu njegovi učenici i rekoše, ovo je mjesto pusto, podcrtajte pusto, i vrijeme je već podmaklo. Pusti zato da ljudi odu. Neka idu u okolne zaselke i sele da kupe sebi što za jelo. Podcrtate jelo. U očima van istorice bio je velik problem. Vi ste podcrtali. Bilo je već kasno. Isto tako, mjesto tamo je bilo pusto. Treća stvar, ljudi su trebali jesti. Bili su gladni. By the way, koliko ljudi? Više od 20,000. Velik problem, barem u očima van istorice. I zbog toga mi vidimo njihovu paniku. 37. stih. Isus im odvrati. Vi im dajete jelo. Vi im dajete jelo. Ivan nam kaže, mi ćemo vidjeti malo dalje. Ivan nam kaže da Isus je rekao Filipu, hej, kako će ovi ljudi jesti? Isus je počeo taj razgovor. Isus je znao ono što on će učiniti, ali to je bio kao test za Filip i za apostoli. I Filip je bio taj između apostola koji je počeo u panici. Like, kako ćemo njima pomagati? Ne možemo. I mi čitamo. Obratiš se mu. Trebamo li poći i kupiti kruha za 200 denara? 8 mjeseca. Like, koji radnik može zaraditi novac. 8 mjeseca. Za 200 denara te im dati da blagoju. Isus ih upita. Koliko imate kruhova? Idite i vidite. Oni vidješe i rekoše 5 i 2 ribe. Opet, Ivan nam kaže da je bio apostol Andrija, moj favorite apostol, koji je vidio jedan dječak koji je imao 2 kruha ili kruhove i 2 ribe. I trebate razumjeti, tada kruh nije bio kao što mi vidimo danas, što imamo danas. No, to je bio kao cracker. So, 5 crackersa i 2 ribe, mali ribiće, koji, you know, oni su stavili kao ručak, djeca su stavili kao ručak na krakeru. So, Andrija je vidio tog dječaka. Mladog dječaka. I Andrija je ukrao njegov crackers i rime. Nije ukrao. Ali mi vidimo da su rekli Isusu, mi imamo 5 i 2 ribe. So, apostoli su vidjeli velik problem, naravno, kako će ovi ljudi više od 20,000. Kako će oni jesti? Vreme je kasno. Mjesto je pusto. Nije bila pustina, pusto. I nema hrane. Osim ovoga što imamo. I počeli su panikirati. Ali gle kako je Isus reagirao. 39. stih.
tada im zapovjedi da i posjednu sve u skupine po zelenoj travi. Opet, nije bila pustina. Zbog toga što mi vidimo, bilo je zelenu travu. Posjedeše u skupine po 100 i po 50. I uze Isus oni 5 kruhove, opet crackers, i 2 ribe, mali ribiće, pogleda na nebu i izreče blagoslov. Tada razlomi kruhove i daveše i učenicima da stavljaju pred njih. I 2 ribe dada da se razdijele svima. Svi su jeli. Koliko ljudi? Više od 20,000. Ključujući to mali dijete, ok? Svi su jeli. I nasitali se. Isus je stvorio hranu za njih. Isus je priskrbio za njih. Zašto? On je Jahve Jira. Bog koji vidi, Bog koji proviđa. Svi su jeli i nasitili se. I gle sada. A nakupili su još 12 košarica. A koliko apostoli? 12. Isus nije zaboravio svoje apostole. Oni su bili gladni. Više od 20,000 Isus je nahranio. Svi su jeli i nasitili se. Plus, a nakupili su još 12 košarica puni komada, a također i nešto od riba. I oh, by the way, bilo je 5,000 muškaraca plus žene i djeca, više od 20,000 ljudi što su bili jeli od oni kruhova. Wow. Liberal teolozi, oni kaže, ne, nemoguće je to. Ne. Neki od njih kaže da Isus je bio kao prevarant. Već je imao negde kruhove, ribe, i dok Isus je bio ispred te ljude, Isusovi učenici su stavili po tim ljudima, liberal theologians, Isusovi učenici su stavili ribe i kruhove, kako Isus bio odjevan, i onda on je to podijelio. Ljudi moji, to je glupost. Ok, oni kaže, ok, kako možeš objasniti kako Isus mogao, nahraniti, više od 1,000 ljudi od ničega. Hello, on je Jahve Jira. Bog koji vidi, Bog koji proviđa. Čak možemo čitati Matej, ista priča, 14. poglavlje. Cinajsti stih i dalje, mi čitimo na tu vijest, kad Isus je čuo što se dogodilo sa Ivanom Krstitel, kako je Herod Antipa ga ubio. Na tu vijest otiđe Isus od tamo u lađici na samotno mjesto da bude sam, ali to sazna mnoštvo naroda i pođe za njim pješke iz gradova. Kad on izađe na kopno i vide veliko mnoštvo, vi razumite koliko ljudi, smilova im se i iscijeli njihove bolesnike. Pred večer pristupiše k njemu njegovi učenici i rekoše,
Mjesto je pusto, a doba je već podmaklo. Otpusti narod, neka ide u sela da kupi sebi hrane. Isus im odvrati. Ne treba da idu. Podajte im vi jesti. Panika. Oni mu odvratiše. Imamo ovdje samo 5 kruhova i 2 ribe. On reče, donesete mi ih ovamo. I odredi da narod posjede po travi, tada uze 5 kruhova i 2 ribe, poglede na nebo i izreče blagoslov. Zatim razlomi kruhove i dade im svojim učenicima i učenici ih dadoše narodu. Svi su jeli i nasitili se. Što više, nakupili su od preostali komada još 12 puni košarica. A broj svi koji su jeli bio je oko 5000 muževe bez žena i djece. Wow. Luka, 9. poglavlje, ista priča. Deseti stih i dalje mi čitamo. Apostoli se vratiše i pripovjediše mu sve što su učinili. Tada se povuče s njima na samotno mjesto u području grada Betsaida, istočni dio Galilejskog mora, Betsaida i Julius. A narod to opazi i pođe za njim. On ih je primio ljubazno. Možete zamisliti. On ih je primio ljubazno, govorio im o Božjem kraljestvu i iscjeljivao sve koji su trebali iscjeljenje. Već se je dan stao naginjati. Tada dođeše 12 k njemu i rekoše, otpusti narod, neka idu u okolna sela i za seoke, da potraže prenošnice i hranu, jer smo ovdje u pustom kraju. On im odvrati. Dajte im, vi, neka jedu. Panika, oni odvrati se. Imamo samo 5 kruhova i 2 ribe. I morali bismo poći i kupiti hranu za sve ovo mnoštvo? Bilo je naime oko 5000 ljudi. Tada on reče svojim učenicima, neka posjedaju skupine po 50. Učenici tako i svi posjedaše. Tada uze oni 5 kruhove i 2 ribe, poglede na nebo i izreče nad njima blagoslov. Onda i prelomi i dade učenicima da razdijele mnoštvo. Svi su jeli i nasitili se. I nakupiše još 12 puni košarica od komadića što pretekoše. Jahve jire. Bog koji vidi, Bog koji proviđa. Ivan. 6. poglavlje. Mi imamo neke detalje tu. 6. poglavlje. 1. stih. Potom ode Isus na drugu stranu Galilejskog Tiberijskog mora. Veliko mnoštvo naroda išlo je za njim, jer su vidjeli čudesa koje je činio na bolesnicima. Tada uziđe Isus na goru i sjede onda sa svojim učenicima. Trebali su odmor. Ali, bio je blizu Vazam, židovski blagdan, a kad Isus podiže oči i vide da mnoštvo naroda dolazi k njemu, evo sada, reče Filipu, odakle ćemo kupiti kruha da ovi jedu? Isus je počeo ovaj razgovor. Ovo reče da ga kuša, jer je sam znao što će učiniti. Filip mu odgovori, 200 denara za kruh nije dosta da svaki od njih samo malo dobije. Jedan mu od njegovih učenika, Andrija, brat Šimona Petra, reče, ovdje je jedan dječak koji ima 5
ječmeni kruhova i dvije ribe. Ali što je to za tolike? Isus reče, rasporedite ljude da posedaju. Bilo je naime mnogo trave na onom mjestu. Sjelo je dakle muškaraca oko 5000. A Isus uze kruhove, dade hvalu i razdijeli onima koji su bili sjeli, tako i od riba koliko htjedoše. Kad su se nasitali, reče Isus svojim učenicima, skupite komadiće što pretekoše da ne propadnu. Skupiše dakle i napuniše 12 košarica komadića od 5 ječmeni kruhova što pretekoše nakon oni što su jeli. Kad ljudi vidiše čudo što ga je učinio Isus, rekoše, ovo je zaista prorok koji treba doći na svet. Ali Isus dozna da žele doći i silom ga učiniti krajem. Izbaciti Rim i nahraniti svaki dan, doručak, ručak i večera, Izraelce. I zbog toga, zato ode opet u goru posvesan. Možete zamisliti, nakon ovoga što Isus je učinio, to mnoštvo, ljudi nisu se pokajali od njihovi greje, nisu se oslonili na Krista kao obećao Mesija. Velika šteta. Ali mi vidimo to, kako je Isus nahranio više od 20.000 ljudi. Zbog toga što, bez obzira što liberali teolozi kaže, kako je Isus mogao ih nahraniti od ničega? On je Jahve Jira. On vidi, on proviđa. Ok, Andrija, odakle dolazi to ime? Možemo vidjeti brzo. Knjiga Postanka, 22. poglavlje. Mi čitamo Abraham, on je imao obećan sina Izak, i Bog je rekao Abrahamu, idi sa tvom sinom i ja želim da ti ga žrtvovaš k meni. Abraham je bio poslušan, ali možete zamisliti. Ali mi razumijemo zašto Bog je to rekao. 9. stih mi čitamo, kad dođoše na mjesto što mu ga je Bog bio pokazao, načini Abrahamu onda žrtvenik i naslaga drva na nje. Svjeza sina svojega Izaka i položi ga na žrtvenik, na drva odozgo. Slika, by the way, Krista. Mi čitamo 10. stih, nakon Abraham pruži ruku svoju i prihvati nož da zakolje sina svojega. Ali anđel mu gospodni, by the way, to je Krist u starom zavjetu, gospodni anđel, druga osoba svetoga trojstva, ali anđel mu gospodni povika s neba, Abrahama, Abrahama, on odgovori, evo me, anđel reče, ne stavljaj ruku na dječaka i ne čini mu ništa, jer sad znam da si bogobojazan i da mi nisi uskratio jedinoga sina. By the way, Bog je tako ljubio svijeta da je predao svojega jedinoga rođenoga sina. Vidite li u ovoj priči slika Krista?
13. Kad Abraham pogleda oko sebe, vidje straga ovna, što se bio rogovima svojim zapleo u tnje. By the way, tko je preskrbio to životinje? Bog je. Abraham ode tamo, dovede ovna i prinese ga što umjesto svojega sina kao žrtvu paljenicu. Slika Krista. Bog je preskrbio savršnu zamjenu. Biti kažnjen umjesto nas. 14. stih. Abraham prozva to mjesto što? Gospodin vidi. Jahve jera. Gospodin vidi. Gospodin proviđa. Abraham prozva to mjesto, Gospodin vidi, tako da se i danas još kaže na brdu gdje se Gospodin iskazuje. Jahve jere. Bog vidi, Bog proviđa. On je preskrbio životinje umjesto Izaka. Jahve jere. Isto tako knjiga Izlaska 16. poglavlje. Mi vidimo kako Bog proviđa. 16. poglavlje 15. stih i dalje. Izraelci su bili u pustini. Više od 2 milijuna Izraelci. Ma joj, kako su mogli jesti? Nisu imali McDonald's tamo ili restoran. Bili su u pustini. Jahve jira. Bog proviđa. 16. poglavlje, 15. stih mi čitamo. Kad to vidješe sinovi Izraelvi, upitaše jedan drugoga, što je to? Jer nisu znali što je bilo. Moj se im reče, to je kruh što vam ga dade Gospodin da ga jedite. Kruh s neba. By the way, mi ćemo vidjeti sljedeći put. Isus je rekao, ja sam kruh s neba. Kruh života. Mi vidimo tu. Bog je preskrbio. Jahve jira. Za više od 2 milijuna ljude u pustini. Kruh mana z neba. Mi čitamo dalje. Što je to? Jer nisu znali što je bilo. Moj se im reče. To je kruh što vam ga dade Gospodin da ga jedite. Ovo zapovjede Gospodin. Svaki od vas neka nakupi toga koliko mu treba. Jedan gomer za svakoga prema broju vaših osoba. Ali svaki neka uzme od toga samo za one koji su mu u šatru. Sinovi Izraelovi učiniše tako i nakupiše jedan mnogo, drugi malo. Kad izmjeriše na gomer, ne dođe više onomu koji nakupi mnogo, niti manje onomu koji nakupi malo. Svaki nakupi koliko mu je trebalo. Jahve jira. Bog vidi. Bog proviđa. Za Abrahama. Za Židove u pustini. I naš tekst, Marko, dok završimo, 6. poglavlje, Isus, Jahve jira, je preskrbio za više od 20.000 ljude. Mi čitamo 6. poglavlje,
35. stih i dalje, kad je bilo već kasno. Pristupiše k njemu njegovi učenici i rekoše, ovo je mjesto pusto, ovo vrijeme je već podmaklo. Pusti zato da ljudi odu. Neka idu i okolne zaselke i sela da kupe sebi što za jelo. Oni im odvrati. Vi im dajete. Vi im dajete jela. Vrati se mu, panika sada. Trebamo li poći i kupiti kruh za 200 denara te im dati da blagoje? On ih upita, koliko imate kruhova? Idete i vidite. Oni vidješe i rekoše, 5 ribe. Tada im zapovjedi da i posjednu sve u skupini po zelenoj travi. Posjedeše u skupine po 100 i po 50. I uze Isus oni 5 i 2 ribe. Pogleda na nebu i izreče blagoslov. Tada razlomi kruhove i daveše i učenicima da stavljaju pred njih. I 2 ribe dada da se razdijele svima. Svi su jeli i nasitili se. Čak, a nakupili su još 12 košarica puni komada, a također i nešto od riba. I više od 20.000 ljudi su se nasitali. I čak apostoli su jeli. Kako? Isus Krist, Jahve, Jira. Bog vidi, Bog proviđa. So pitanje. U vašim životima sada. Imate li neki problem ili neke probleme? Što? Trebate se osloniti na Boga? Da On preskrbi za vas? U fizičkoj realnosti, u duhovnoj realnosti, u emocionalnoj realnosti? Imate li neki problem ili neke probleme? I budete iskreni. Panika? U posljednje vrijeme. Ljudi moji, traži mir od Krista, Jahve, Shalom. I traži pomoć i sve što trebate od Krista, Jahve, Jira. On vidi, On proviđa. Razmišljite o Abrahamu. Razmišljite o tim Izraelcima u pustini. Razmišljite o tim ljudima koji su jeli kad Isus je preskrbio hranu za njih. Krist vidi, On proviđa. Naprimjer, gledaj što Bog je preskrbio. Da mi, grešnici, možemo imati oproštenje greha i dar vječnog života. Nismo mogli platiti za naše grehe. Nismo mogli imati odnos s Bogom. Došli smo na ovaj svet, bili smo fizički živali duhovno mrtvi. Bili smo izvan Božje obitelj, bili smo u ratu s Bogom. Svi mi imamo grešnu prirodu od Adama i Eva i svi smo mi bili na putu do pakla i nismo mogli vlastitim trudom preskrbiti za nas, platiti za naše grehe. Ali gle što Bog je učinio, gle što Jahve Jira je učinio za nas. Bog Otac je preskrbio
savršenu zamjenu. Biti kažnjen za naše grehe umjesto nas. Gdje naši greci su bili stavljeni na Krista. Boži gnev je bio stavljen na Krista umjesto nas. Kao Bog je preskrbio životina za Abrahama umjesto Izaka, gle što Bog Otac je učinio za nas. Gle što Bog Sin, Isus Krist je učinio za nas. On je bio kažnjen umjesto nas. On je zadovolio Boži gnev prema nama, prema našim grecima. Krist je vikao, dovršeno je, potpuno plaćenje. Onda on je umro, ali treći dan kasnije on je uskrsnuo od mrtvi. On je platio za naše greje, potpuno je platio za sudnji dan. I zbog Krista mi imamo oproštenje greja. Zbog Krista mi imamo dar vječnog života. Zbog Krista mi smo u Božoj obitelji. Jahve Jira je preskrbio savršenu zamjenu za nas. Kršćani moji, gle što Bog je učinio za tebe, za vas, za nas. Nijedan problem što imate sada, gdje ste u panici sada, nijedan problem je takav problem da Bog ne može preskrbiti za vas točno što trebate i točno na pravo vrijeme. Nemojte izgubiti strpljenje, nemojte izgubiti vjeru. Samo se oslonite na Boga konstantno. Zbog toga što On je Jahve Jira. On će vama dati mir dok čekate. Zbog toga što On je Jahve Shalom. I On može preskrbiti za vas. By the way, gle kako On je preskrbio za naše spasenje. I gle tko je On preskrbio. Ili gle koga On je preskrbio. Ne znam gramatika. Look who He provided. Jesus Christ. Okay. So, Jahve Jira. Bog vidi. Bog proviđa. Bez obzira kakav problem vi imate sada ili problemi, Bog je vjera. Pomoć, proviđanje, bez obzira što je taj problem i kakva panika vi ste doživili u posljednje vrijeme. Ali za neki danas treba biti taj dan gdje stvarno vi se pokajete od vaših greha, gdje stvarno vi se oslonite na Krista i samo na Krista za spasenje. Možda prije ste rekli da ja vjerujem u Isa, ali niste tražili od srca. Kristovu milost. Niste vikali, molim te, dragi Isuse, budi milostiv meni grešniku. Neka danas biti taj dan. Jer stvarno ti tražiš Kristovu milost spasenje. Vidjeli smo kako je Isus hranio tisuće. Sad razumijemo, On je Jahve Jira. Isti Bog koji je preskrbio za Abrahama, isti Bog koji je preskrbio za Židove u pustini, isti Bog ko može preskrbiti za sve nas. Gle što On već je preskrbio za nas, za naše spasenje. Budite strpljeni, budite vjerni i tražite mir i pomoć od Boga. Bog, by the way, Otac, Sin i Duh Sveti, koji je Jahve Jira. Bog vidi, Bog
proviđa. Amen.